Maratonci iz Vukovara stigli u Zagreb i dali potporu braniteljskom prosvjedu. Blokirani i udruga OPG-a Život dogovorili masovne prosvjede u proljeće. To je jedan od primjera daljnjeg nastavka udruživanja svih građana za bolje sutra poručili. Predstavljeni rezultati projekta prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija stanovanje uz podršku za osobe sa autizmom i intelektualnim teškoćama Dome Slatke Dome. Dobar vam večer u Dnevniku Vinkovačke televizije. Maraton dug 328 km pod nazivom 100% za Hrvatsku, Vukovar-Zagreb, Savska 66, u organizaciji Maraton kluba Hrvatski Sokol Osijek, koji je započeo u nedjelju ujutro, okončan je, kako je i najavljeno, u Zagrebu. Đuro Glogoški, predsjednik udruge 100%-nih invalida Domovinskog rata prve skupine, rekao je da je to velika potpora njihovom prosvjedu i braniteljima uopće. Ovim činom povezali su Zagreb i Vukovar i time pokazali kolika je snaga hrvatskih branitelja. Maratonci su na put dug 328 km krenuli ispred Križa Slobode na ušću Vuke u Dunav. Cilj jedinstven. Potpora hrvatskim braniteljima, prosvjednicima u Savskoj 66. Pa obzirom da je Vukovar neki simbol stradanja za vrijeme Domovinskog rata, mi smo često ovdje na memorialnim utrkama Osijek-Vukovar ili Vukovar-Tovarnik i slično, tako da smo Vukovar izabrali kao naše polazište na ovu, nije memorialna, nego utrka potpore. Preći 328 km zasigurno nije lako, ali sudionici maratona potpore kažu nije lako ni našim prijateljima u Savskoj koji 3 mjeseca prosvjeduju. Tako da nama ovo neće predstavljati neki veliki problem. Navikli smo na sve vremenske uvjete i sada i prije. Maratonce je put Zagreba ispratio i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava, izrazivši im na taj način svoju potporu, ali i hrvatskim braniteljima koji prosvjeduju pred resornim ministarstvom u Zagrebu. Ali rekao bih i svima onima koji osjećaju da vrijednosti Domovinskog rata su dovedene u pitanje jednim lošim odnosom koji je prisutan već duži niz godina, na ove ili one načine manifestira se i ovako i onako, i mi u Vukovaru smo svjedočili i svjedočimo grubom nasrtaju na sve te vrijednosti. Hrvatskim braniteljima, a posebice onima u Savskoj, poručio je da je Vukovar uz njih kao i cijela Hrvatska. Što se pak tiče rješavanja pitanja hrvatskih branitelja koji prosvjeduju pred Ministarstvom branitelja u Zagrebu, Penava je mišljenja da se trebalo sjesti i razgovarati. Ono što je moj i osjećaj, u što sam 100% siguran, da jednostavno se radi, kao što sam i rekao, o prihvaćanju, uvažavanju vrijednosti, uvažavanju, jednom pristupu koji na svakom koraku će odisati osjećajem za ono što su ti ljudi dali. Oni ne žele blagodati i privilegije, već da ono za što su mnogi dali i živote, da to vrijedi, da se to cijeni i da se do tih vrijednosti drži, ustvrdio je vukovarski gradonačelnik. Nakon maratona dugog 328 km pod nazivom 100% za Hrvatsku, 11-orica maratonaca stigla je u Zagreb. Đuro Glogoški, predsjednik udruge 100%-nih invalida Domovinskog rata prve skupine, rekao je da je to velika potpora njihovom prosvjedu i braniteljima uopće. Ovim činom povezali su Zagreb i Vukovar i time pokazali kolika je snaga hrvatskih branitelja. Sudionici maratona ustvrdili su kako im je bila čast sudjelovati u maratonu, a najstariji 64-godišnji Zlatko Milošević i najmlađi 16-godišnji Domagoj Katošić ustvrdili su nije bilo teško pretrčati tu dionicu u znak potpore braniteljskom prosvjedu. Predsjednica udruge Blokirani Mirjam Kervatin i predsjednik udruge obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Život Antun Laslo danas su dogovorili da u rano proljeće izlaze na masovne prosvjede na ulice. Pojašnjavajući razloge prosvjeda, Kervatin je rekla da već 9 mjeseci zagovaraju temu da je ovršni zakon
neustavan te da im Ustavni sud još nije odgovorio, a vlada ne pokazuje interes pa će iskoristiti sve elemente demokratskih alata koja su im na raspolaganju. Prosvjedi će biti organizirani na vojni način, svaka će skupina imati svog vođu kako bi izbjegli moguće provokatore i incidente. Prosvjedi će, kaže, biti dostojanstveni, no lokaciju još nije htjela najaviti. Laslo je rekao da je to samo jedan od primjera daljnjeg nastavka udruživanja svih građana za bolje sutra. Istaknuo je da je, nažalost, 90% OPG-ova i poljoprivrednih obrta u teškoj financijskoj situaciji, te da je prema neslužbenim podacima oko 70% obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava blokirano, što smatra katastrofom. Završnom konferencijom u Vukovaru kraju je priveden jednogodišnji projekt Dome slatki dome, financiran bespovratnim sredstvima Europske unije. Prijavitelj projekta iz Hrvatske bila je osnovna škola Josip Matoš iz Vukovara, i iz Srbije škola za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović s domom za učenike iz Novog Sada. Uz nositelje u projekt su bili uključeni partneri i suradnici Vukovarsko-srijemska županija, Pokrajinski zavod za socijalnu zaštitu, Udruga za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica Vukovar, Centar za promicanje inkluzije Osijek te Odsjek za specijalnu rehabilitaciju Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Novom Sadu. Svi oni imali su isti cilj, osigurati pretpostavke za provedbu stanovanja uz podršku za osobe s autizmom i intelektualnim teškoćama. Da osnažimo roditelje, da upoznamo lokalnu zajednicu koliko je bitno da djeca idu u samostalno stanovanje, odnosno mladi kada dođu do određenih godina života. Kroz brojne aktivnosti i napornim radom taj cilj je i postignut. Moram istaći da je i nama i osnovnoj školi Josipa Matoša ovo prvi projekat ovakvog tipa, znači ušli smo u ovo bez ikakvog iskustva, a evo postigli smo jako dobre rezultate, pri tome je naš ponos još veći. Vidljivo je da smo osvijestili lokalnu zajednicu i roditelje, kažu iz Novosadske i Vukovarske škole. U Vukovaru do početka projekta nije postojala niti jedna zajednica za osobe s intelektualnim oštećenjima. Danas postoji jedna, dok ih u Novom Sadu ima puno više. Stoga su im njihova iskustva itekako dobro došla. Jer su roditelji imali priliku kroz kampove, kroz edukacijske radionice, kroz posjete centrima za stanovanje, u inkluziji, išli su vidjeti kako djeca funkcioniraju i što njihovu djecu u budućnosti može očekivati. I to čini se u bliskoj budućnosti, jer su prvi pomaci već vidljivi. U Vukovaru je u postojeću stambenu zajednicu primljena osoba s poremećajima iz autističnog spektra, a dobre vijesti dolaze iz Novog Sada, gdje do sada također nije postojala stambena zajednica za autiste. Grad Novi Sad je obezbedio jednu kuću koja po svojoj kvadraturi i uslovima ispunjava one minimalne standarde za realizaciju dve kućne zajednice za osobe s autizmom. Za našu županiju i grad Vukovar projekt je posebno važan zbog porasta broja djece s autizmom. Registar ne postoji, ali iskustva s terena govore dovoljno. Ali se pretpostavlja da 10%, 11% populacije ima svih osoba sa invaliditetom, a jedan značajan broj zauzimaju osobe sa autistom, 1, 2, 3%. Iskustva koje mi imamo ovdje i u školi i koje čujemo iz podataka drugih ustanova, povećan je broj djece sa teškoćama iz autističnog spektra. Stoga ćemo i dalje nastojati razgranati rezultate projekta, kaže birač. Projekt Dome slatki dome odobren je za financiranje bespovratnim sredstvima Europske unije u okviru programa IPA 2 prekogranična suradnja Hrvatska-Srbija. Vrijednost ovog projekta, koji je trajao godinu dana, je 110.000 eura. Nakon pristupanja eurozastupnice Ruže Tomašić Hrvatskoj konzervativnoj stranci te imenovanjem koordinatora za Vukovarsko-srijemsku županiju, krenulo se s osnivanjem općinskih i gradskih organizacija. Tako je održan osnivački zbor Hrvatske konzervativne stranke općinske organizacije Vođinci. Tom prigodom Hrvatskoj konzervativnoj stranci pristupili su načelnik općine Vođinci Martin Kordić, donačelnik Milo Tovilo te 4 vijećnika općinskog vijeća. Za predsjednika općinske organizacije HKS-a jednoglasno je izabran Jurica Cvitković iz Vođinaca. Stoji to u priopćenju u kojemu navode da će i dalje raditi na dobrobit sumještana i općine Vođinci.
Lutkarska predstava Ti loviš premijerno je izvedena u Vukovarskom hrvatskom domu. Uživali su svi posjetitelji, posebice najmlađi kojima je predstava i namijenjena. Pas, zec i vila. Zanimljivi tim lutkarske predstave Ti loviš koja je premijerno prikazana u Vukovarskom hrvatskom domu. Namijenjena djeci najmlađeg uzrasta koja, bez imalo lažne skromnosti, svjedoče o, kako kažu, lijepoj predstavi. Predstava mi je bila jako lijepa. A što ti se najviše svidjelo? Ono kad je zec ponudio psu mrkvu i pas nije htio. I ono kad je pas ponudio zecu kobasicu, a zec nije htio. Polusatna predstava čiji su duh ljubavi, prijateljstva i različitosti lutkama udahnuli mladi osječki glumci Selma Mehić, Nenad Pavlović i Ivona Kundert, a Lidija Helajs, glumica i lutkarica osječkog dječjeg kazališta Branka Mihaljevića, potpisala je režiju adaptaciju. Za nju premijerno izdanje uspješno izvedeno. Ja moram priznati da ja ne bi mogla ostati na miru da nisam vidjela da li je svaka ona fina animacija koju smo mi postavili na mjestu. Znači, animirat lutku dođe od riječi anima, što znači duša, znači udahnuti nekome dušu. Vilko je negdje spona između psa i zeca, trudi se da oni shvate koliko je u biti prijateljstvo i ljubav važno i kako je drvo i sve ono što nas okružuje, neke stvari u biti ne prepadaju nikome, nego pripadaju svima. Što se tiče te neke profesionalne strane, mi smo dali srce na pozornici, dali smo dušu, dali smo ono najviše što možemo, da pače predstava mora dalje rasti, živjeti i razvijati se, ali zadovoljan sam. Mislim da smo uspjeli postići da sve različitosti nestanu kroz igru. I nestale su, jer poruka predstave je da nikada nije važno tko je bolji, tko je spretniji, tko je jači, nego da se cijeloga života lovi, igra i smije, poručuju glumci. Ti loviš predstave vlastite produkcije Hrvatskog doma Vukovar, Scene Martin, kao jedna od aktivnosti koja se razvija unutar Hrvatskog doma. Naime, mi djelujemo kao centar za kulturu i produkcije vlastitih predstava jedno do dvije godišnje su samo jedna od aktivnosti koje se odvijaju ovdje kod nas. Iz Hrvatskog doma najavljuju bogati kazališni program, a ono što slijedi je hit komedija Mire Gavrana Sladoled, i to već 5. veljače. Kako bi se zaboravilo na svakodnevne obveze, stresne terene, užurbanost u traganju za novim naslovima, pričama i događajima, potrebno je malo predahnuti. A upravo su od posla predahnuli oni koji svakodnevno rade na zadovoljstvo gledatelja, slušatelja, čitatelja. Na novinarskom balu, već tradicionalnom sječanskom događaju, okupili su se novinari Vukovarsko-srijemske županije po 13. put. Svakodnevno tragajući za toplim, pa i onim manje toplim ljudskim pričama. Raditi po kiši, snijegu, debelom minusu ili visokom plusu, s više ili manje snage. Sve za pravu informaciju. Eto je novinar, čovjek neumornog rada, ali i duha, koji radi na zadovoljstvo gledatelja, slušatelja, čitatelja. Valja predahnuti od posla, a novinarski bal novinara Vukovarsko-srijemske županije bio je idealna prilika. Neki su se posebno zabavljali. Mi se... Evo, vidi se da je ovdje veselo. Moj dugogodišnji radni kolega Miroslav Legoj. Sve ono što je unazad godinu, ne jednu nego puno godina, iza nas i što i dan danas doživljavamo i proživljamo u svojim firmama, odnosno, druga stvar, sam posao koji nije lagan. Nimalo laganje, jer kada medijske kuće ovise o gospodarskoj situaciji, a za koju i ptice na grani znaju da nije sjajna, onda se događa ono najgore. Rad u lošim uvjetima, neisplata plaća, na kraju i pridruživanje visokim brojkama nezaposlenih osoba, čemu svjedoče i iz Hrvatskog novinarskog društva ogranka Vukovarsko-srijemske županije. Ova kriza se jako puno odražava i na nas, na naše plaće, na naše marketinge i tako dalje. Ne znamo uopće koliko će nas za iduću godinu biti na ovom balu koji ćemo sigurno i na godinu održati. O teškom stanju u medijima posvjedočila je i kritičarka Mani Gotovac. Ovoga puta stigla iz Retkovačkog amaterskog kazališta, na čije izlaganje nitko nije mogao ostati ravnodušan. Što možemo, hajt?
reći za recept ovakvog našog uspjeha? Što možete reći? Ništa! Tako je! Ja sam šutila! Samo kada nisam trebala, onda sam šutila! Šutnja u slučaju medija nije zlato, jer ako novinar zašuti, slobodno možemo reći, sloboda je umrla. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ostanite uz Vinkovačku televiziju. Uobičajeno u 20 sati pogledajte Niski start, a zatim Iza ćoška. Hvala vam za pozornost i doviđenja.